nećem puno govoriti, ovo je dnevni boravak za polazne, odnosno kadete oklopništva. I na kraju imate patriju, znači svi moji kadeti pješaštva ovdje vježbamo na patriji i ponekad izlazimo van tu ispred hangara, pa bi neko se mogao izaći zašto je tenk u sred Zagreba i još rada. Ali to je sve za obuku budućih kadeta, odnosno budućih časne dozore i snaga. Znači, ja sam bio u T-55, sjednem i ovako padnem dole u srednju ruku, tako isto? Na vozačku imam, ja bih rekao, najviše mjeseca na vozačku. Ovo mi je vozačko mjesto, ovo mi je ciljačko mjesto, ali zapravo ne stavim. Sad ne stavim na gas, nego. Ne. Nešto mi. Nešto, što te zove? Imate krupa izlaza za struju? Ja pišu. Pješačke ide na jednu.